Kako su se pojavile određene informacije da se pedijatrijska ordinacija u Lepoglavi zatvara, krenuli smo provjeriti koliko su točne. Pokazalo se da je riječ o dezinformacijama. Pedijatrijska ordinacija u Lepoglavi se ne zatvara. Roditelji svih 620 malih pacijenata, koliko ih je sada u skrbi pedijatrijske ordinacije u Lepoglavi, mogu odahnuti. Ordinacija se ne zatvara. Iako je zbog odlaska liječnice bio upitan daljnji rad ove specijalističke ordinacije, Dom zdravlja Varaždinske županije učinio je određene korake kojima je osigurano privremeno rješenje, te je na taj način osiguran daljnji rad ove ordinacije. Mi smo odmah krenuli sa aktivnošću i pronašli smo liječnika koji i dalje radi u ovoj ambulanti, specijalist obiteljske medicine, koja će do daljnjega u ovoj ambulanti biti kao jedno privremeno rješenje, a u međuvremenu pregovaramo sa pedijatrima iz Opće bolnice Varaždin i pedijatrima koncesionarima u Domu zdravlja, koji su izrazili suglasnost i želju da nastave raditi ovdje i da pomognu da se ova ambulanta ne zatvori. Nažalost, preko društvenih mreža, kako imam dostupna informacija, i nešto je međusobno u direktnim kontaktima, širi se određena dezinformacija o zatvaranju ambulante. To ne dolazi nikako u obzir jer to nije u interesu nikome. Ponajmanje tim mališanima i njihovim roditeljima, nama u Domu zdravlja, a i HZZO koji želi pružiti na području naše županije zdravstvenu skrb za sve stanovnike, pa tako i za te mališane. Unatoč tome što je u nekoliko navrata kroz medije plasirana informacija kako će pedijatrijska ordinacija i dalje nastaviti sa svojim radom, proteklih dana u Lepoglavi pojavile su se određene dezinformacije. Kako je ordinacija pred zatvaranjem, što je roditelje dovelo u nezgodnu situaciju s pitanjem kamo će i kome sada s bolesnim djetetom. Takve dezinformacije odlučili su demantirati i iz grada Lepoglave. Iako nije direktno u našoj nadležnosti, mi zaista pokušavamo na bilo koji način uvjeriti ne samo Dom zdravlja, već informirati građane da nitko ne zatvara ništa. Ambulanta je prijeko potrebna, 620 pacijenata, to je 620 obitelji zapravo cijelih, ima direktnu korist od liječnika u našoj ambulanti. To je onaj prvi korak kojemu se odlazi prije nego se ide u Varaždin. I ovo je užasno važno da bi bilo zapravo na jedan ovakav zločiti način dezinformirano. Ljudi moraju znati da ne zatvara se ambulanta, mi ćemo dati sve od sebe i kao grad da zadržimo koliko god možemo tu situaciju. Sufinanciramo određene sektorske ambulante. Vidi se da nam je zapravo taj postulat zdrave zajednice, zdravog grada nešto što nam je zaista važno. I zbilja želimo utjecati na to da građani mogu bezbrižno dočekati novu školsku godinu kad je zapravo nekakvi one mali intervalčić tih bolesti, da je pedijatar, pedijatrica, kogoda dođe ovdje i da će uvijek biti zapravo dokle god treba i dokle god ima potrebe. Jer govorim, ovo je 620 djece, nije to mala brojka. A o 620 malih pacijenata sada se brine liječnica obiteljske medicine Marija Kolačko, koja ima dugogodišnje iskustvo u kvalitetnoj zdravstvenoj skrbi svojih pacijenata. Ova ambulanta prati dakle njihov neurološki razvoj, njihov somatski razvoj, što je vrlo, vrlo važno, uspostavlja kontakte roditelja sa Općom bolnicom Varaždin, sa potrebitim, nažalost potrebitim specijalistima, ali ne samo u Varaždinu, nego u Zagrebu i u svim ostalim dijelovima koji su tu potrebni. Kvalitetom zdravstvene usluge zadovoljni su i sami roditelji malih pacijenata. Blizu nam je tu i nisu gužve tolike kakve, na primjer, u Ivancu dolje je puno djece. Ne? Tako da. Koliko ste zadovoljni pruženom uslugom? Zadovoljni smo, evo dobra. Ova doktorica dobra je prije bila. Zadovoljni smo, ne čekamo dugo, u redu je sve. Stoga, ukoliko za svoje dijete zatrebate određenu liječničku skrb, vrata pedijatrijske ordinacije u Lepoglavi i dalje su otvorena za sve svoje male pacijente.